Ovdje je danas drugi ovogodišnji parti, nakon prošle godine i Walk the Floor je jedna partija koji je više nego dobro pokazao se i od strane posjetitelja i od strane javnosti. Ove godine smo si dali zadatak da nastavimo tu neku priču sa dva partija. Jedan je bio proteklog vikenda, konkretnije u subotu. Večeras nas očekuje jedan drugačiji opus gdje će se između ostalog predstaviti na Trsačkoj gradini jedan DJ, jedan MC, isto tako i jedan profesionalni saksofonist, točnije profesor saksofona, koji će sve posjetitelje, a posebice oni koji jesu u Rijeci povodom održavanja europskih sveučilišnih igara, zabaviti njihovog posljednjeg, odnosno posljednje noći. Pa, mi smo organizacija House Healers, to je moja malenkost DJ Dado, Tony T na saksofonu i večeras je s nama MC Blackstar. House Killers je organizacija koja prati elektronsku glazbu, progresiv, čak ima i disco varijante. Proširiva je na razne glazbenike, znači po pitanjima i ukusima prostora, lokala, mi se prilagođavamo naravno. Ovo je definitivno super prostor za to, mislim super je općenito prostor za doći pogledati, pogotovo turistima, ali i za takve neka zbivanja definitivno se može elektronika pronaći u ovome, elektronska glazba naravno se može pronaći u ovom prostoru. Večeras je ovo neki završni parti sveučilišnih europskih igara, nama je čast da smo dobili poziv da prisustvujem tome i jednostavno da budemo tu neki zabavljači, da večeras zabavimo te ljude koji su evo ovih svih dana po vrućinama velikim poručili sigurno dobre uspjehe i ovo će sigurno večeras biti šlag na neku tortu i sigurna dobra razglednica iz Hrvatske. Moja uloga je zabaviti ljude. Prije svega, znači inače MC Master of Ceremony, što znači u prijevodu. To znači večeras malo pjevat, malo repat, malo se družit sa publikom, malo ih podići. U principu MC-anje je vani nešto nenormalnije. U Hrvatskoj je još uvijek malo slabije to zastupljeno. Sad je neki DJing krenuo, hvala Bogu, da idemo malo i prema toj stranoj glazbi i prema svjetskom nekom levelu. A što se tiče, kažem, meni znači večeras zabavljam publiku i družim se sa publikom i vjerujem da će to biti jedan lijep i prekrasni event, kao što je samo događanje ove univerzijade sporta i zabave i druženja i ljudi iz cijele Europe sa neke drugačije nacije, drugačija boja kože, drugačija vjeroispovijest, što je meni nešto prekrasno i što smatram da treba. Rijeka je multikulturan grad koja to zaslužuje i evo, drago mi je da sam dio toga. Jednostavno je najbolje mjesto za loviti Pokemone. Dobili smo Pikachu-a i još par dobrih Pokemona. Tako da dođite ovdje, imamo 4 pokusa, možemo bacati lurove i to sve. Recite vi nešto, ljudi moji. Pikachu-a. I šta još? Koga još? Zubatka. Odlično, je. Čar. Charmander. Super, znači ovdje na Trsatu je dobro za Pokemone. Je, jako.